Mi smo dakle u 2012. godini kandidirali na Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost naš program za 45 kućanstava, program solarnih kolektora za grijanje vode i za uopće grijanje u domaćinstvima. Naš je plan da solarnim kolektorima obuhvatimo najmanje 25 kućanstava, da vanjskom stolarijom obuhvatimo također najmanje 25 kućanstava, a štedljivom rasvjetom čak i 100 kućanstava.